ni mjesec dana od ubojstva Ivane Hodak, Hrvatska je ponovno bila u šoku. U 18 sati i 20 minuta u Zagrebačkoj Vlaškoj ulici ispred zgrade Nacionala, ispod automobila Ive Pukanića, eksplodirala je bomba. U spaljeni Lexus ležala su tijela Ive Pukanića i Nike Franjića. Policija je blokirala mjesto tragedije. S jedne i druge strane su vrata bila zatvorena, prema tome čini mi se da je eksplozija bila tako da oni uopće nisu bili u doticaju sa automobilom, oko automobila, možda vjerojatno je daljinski bilo. Ubojstvo koje je odjeknulo izvan Hrvatske natjeralo je policiju da svim raspoloživim snagama pokrene opsežnu kriminalističku istragu nazvanu Balkan Express. Samo nekoliko dana poslije, u suradnji sa srpskom policijom, uhićena su petorica osumnjičenih za ubojstvo. Bratići Robert i Luka Matanić, Amir Mafalani te njihovi pomagači iz Srbije i Crne Gore, Slobodan Đurović i Milenko Kuzmanović. Oni su to kazneno djelo izvršili na način da su stupili u kontakt sa osobama za koje su znali da su izvršile kazneno djelo teškog ubojstva, pripremali njihov bijeg i pružali financijsku pomoć. A tu osobu samo dan poslije pronašla je policija. Željko Milovanović, čovjek s brojnim nadimcima, tri državljanstva, bivša crvena beretka, zajedno s Bojanom Gudurićem bio je mozak operacije. Milovanović je prema policijskim informacijama parkirao skuter s eksplozivnom napravom, a Gudurić je aktivirao eksploziv. Istraga se nastavila s obje strane granice, a prva uhićenja počela su u Srbiji. Nakon što ga je jedan od svjedoka optužio za naručivanje ubojstva, u Beogradu je uhićen i Sreten Jocić, zvani Joca Amsterdam. On se sumnjiči da je preko svoga kuma Slobodana Đurovića naručio te 1,5 milijuna eura platio Pukanićevu likvidaciju. Đurović je za taj posao angažirao Milovanovića. Posljednjih mjeseci sve su češći navodi u medijima da je atentat planiran u Crnoj Gori, a u pozadini svega stoji duhanska mafija. Ratko Knežević, bivši bliski suradnik i kum crnogorskog premijera Mila Đukanovića, koji je prvi o tome javno progovorio, prošli je tjedan svjedočio na Zagrebačkom županijskom sudu, kao jedan od posljednjih svjedoka u istrazi. Zašto su i po čijem nalogu prije točno godinu dana ubijeni Ivo Pukanić i Niko Franjić, pitanja su koja javnost traži već godinu dana. Odgovor na to možda će se naći u USKOK-ovoj optužnici, koja bi trebala biti podignuta u sljedećih nekoliko dana, jer 29. ovog mjeseca osumnjičenima u Zagrebu istječe pritvor. Je pred Zagrebačkim sudom kao jedan od posljednjih svjedoka prije podizanja optužnice svjedočio poduzetnik Ratko Knežević, nekadašnji bliski suradnik crnogorskog premijera Đukanovića. Gospodin Knežević s nama je u studiju. Pozdravljam vas, dobar dan, dobrodošli u Hrvatsku uživo. S nama je i Berislav Jelinić, novinar Nacionala, jedan od najbližih suradnika Ive Pukanića. Dobar dan. I Krasnodar Peršun, također fotograf, suradnik, prijatelj pokojnog Ive Pukanića. Dobar dan, hvala što ste se odazvali našem pozivu. O sadržaju svjedočenja ne možemo govoriti, ali u srpnju ove godine u intervjuima crnogorskim i srpskim medijima rekli ste da je za Pukanićevo ubojstvo odgovoran duhanski kartel iza kojeg stoji crnogorski premijer Đukanović. Kao organizator atentata naznačili ste Stanka Subotića Caneta. Pa čujte, ostavit ćemo naravno sudskim instancama i Republike Hrvatske i Republike Srbije da riješe na sudu i optužnicu i vidjet ćemo što će iz toga izaći. Što se mene osobno tiče, ja nemam nikakvih dvojbi. Kronologija događaja i sugestivna evidencija od 2001. godine do danas navode na to da od prijetnji i već pokušaja ubojstva gospodina Pukanića 2002. i 2003. godine, pa sve do onoga što se dešavalo u nekoliko godina prije njegovog ubojstva i njegovog pisanja, kojim je on nastavio da ruši najveći švercerski posao ikada zamišljen i ostvaren od Drugog svjetskog rata u Europi. Znam točno što govorim, obzirom da i direkcija, antimafijaške direkcije iz Barija i Švicarsko državno odvjetništvo, svi su rekli da nikada nisu vidjeli veći protok novca u nekom ilegalnom biznisu kao što je ovaj. Ono što se gubi ponekad iz vida hrvatske javnosti, to je da i gospodin Pukanić svojim pisanjem 2001. i 2002. godine ostvario društvenu funkciju jednog istraživačkog novinara. On je zaustavio taj posao. Znači, posao koji je samo u 99. godini, precizno i jasno, u optužnici antimafijaškog tužiteljstva u Bariju, okrenuo 2,5 milijarde maraka. Taj posao je 2001. i 2002. godine, nakon pisanja Nacionala, stao. To je sasvim dovoljen motiv za čovjeka koji ima zdrav razum da zaključi odakle je moglo da dođe
da dođe ovo što se nažalost desilo na današnji dan prije godinu dana u Zagrebu. Gospodine Jeleniću, vaše saznanja odmah nakon likvidacije upućivala su ka duhanskoj mafiji. Čuli smo što je rekao gospodin Knežević, što je Ivo Pukanić svojim pisanjem napravio duhanskoj mafiji. Na dan godišnjice ubojstva naručitelj još nije iza rešetaka. Jesu li ta pisanja došla Ivu Pukanića života, odnosno je zbog toga poginuo? Pa to je možda u ovom trenutku malo preuranjeno izravno zaključivati. Mm-hmm. Vi ste rekli, prema našim saznanjima odmah nakon ubojstva, nisu to bila naša saznanja. Bila su to saznanja nadležnih državnih institucija koja su istraživale okolnosti tog atentata i ta su saznanja iz dana u dan rasla i sve više išla u tome pravcu. Mm-hmm. Neformalno postoji ta sumnja već neko duže vrijeme. Međutim, istraga je u jednom trenutku došla do jedne faze u kojoj se naprosto nemre glavom kroz zid. I prema mojim saznanjima nadležne državne institucije čekaju da se prikupi dovoljna razina dokaza da jednom podnesena kaznena prijava bude dovoljna da se podigne optužnica i da ona završi pravomoćnom presudom. Prema tome, i Državno tužiteljstvo Srbije i Državno odvjetništvo Hrvatske rade temeljito taj posao i vode računa da se ne zalete sa ishitrenošću zaključaka. Prema tome, indicije postoje, one su sve snažnije i snažnije. Gospodin Knežević je vrlo konkretno to govorio. Nacional je pisao o aktivnostima te grupacije vrlo eksplicitno, vrlo otvoreno i to se može legitimno sumnjati. Mi nismo htjeli kao redakcija, niti ja osobno, niti itko na osobnoj razini u Nacionalu prstom upirati ni u koga. Mi smo pustili državne organe da rade svoj posao i nismo se htjeli petljati u tu razinu priče da mi donosimo te zaključke. Mi smo samo vjerno prenosili kako istraga odmiče i u kom pravcu ona ide. Uh-huh. Tako da se ne miješaju te stvari. A imate li kakvih saznanja kad bi mogla optužnica? Pa, sudeći po rokovima istrage koja je formalno okončana, ona bi se mogla očekivati kroz nekoliko dana. Uh-huh. Najzad, ja sam uvjeren, duboko uvjeren da će ona biti podignuta i da će biti donesena i pravomoćna presuda koja će tim monstrumima koji su zasad pritvoreni donesti dugogodišnje zatvorske kazne. Gospodine Kneževiću, poznato je, srbijansko pravosuđe raspisalo je tjeralicu za Subotićem koji živi u Švicarskoj. Podsjetite kratko naše gledatelje tko je Stanko Subotić Cane. Među ostalim, Srbija ga tereti da je do 1998. na švercu cigareta oštetio državu za 40 milijuna eura. Stanko Cane Subotić je poslovni čovjek po znacima navode Srbije, koji je u stvari upravljao ovim velikim švercarskim poslom preko Crne Gore od 1995. godine. Bio je to naime dogovor tadašnje srpske obavještajne službe i njenog velikog maga koji je sada u Hagu, Jovice Sanišića, Caneta Subotića i Mila Đukanovića. To je bilo predstavljeno, pretpostavljanje njihovoj javnosti tada da je to neki državni posao, bio to u stvari jedan veliki privatni posao i bilo je to jedno vozilo kojim su jako puno obogatili svoje račune. Cifra koju vi pominjete je jako mala u odnosu koliki je obrt dokazano u optužnicama u drugim zemljama, koliki je obrt bio u tom poslu. Naime, očekuje se još jedno vaše svjedočenje, ali s državnim tužiteljima iz Crne Gore, baš o tim saznanjima o duhanskoj mafiji. Pa ja sam na zahtjev državnog tužiteljstva Crne Gore koji su oni uputili USKOK-u, ja sam gospodinu Cvitanu iz USKOK-a rekao da sam raspoložen u Zagrebu razgovarati sa državnim odvjetništvom Crne Gore i mi ćemo to vrlo brzo uraditi, ja mislim. Što se tiče istrage o ubojstvu Ive Pukanića, državno odvjetništvo i USKOK imaju dva nova svjedoka. Jedan od njih je Dušan Erceg, zvan Dadu, koji se još u kolovozu javio vašoj redakciji. Je, to je.